Najra i izgubljeni mačić. Jednom davno, u ugodnom i živahnom gradiću, živjela je vesela djevojčica po imenu Najra. Najra je imala svjetlo smeđu kosu i blistave oči pune znatiželje i nestašluka. Uvijek je nešto smišljala, istraživala šumu, izrađivala sitnice i razgovarala sa životinjama. Da, životinjama. Najra je vjerovala da ako ti je stvarno stalo, možeš razumjeti što životinje imaju za reći. Jednog lijepog jutra, dok je sunce virilo preko planina i ispunjavalo grad svojom zlatnom toplinom, Najra je bila u svom malom vrtu, kopajući lopatom gotovo vlastite veličine, kada je čula mekano mijaukanje. Najra je stala i pogledala oko sebe, mijaukanje se opet oglasilo, ovaj put malo glasnije i tužnije. Budući da je šaptač životinjama kakav je i bila, Najra je slijedila zvuk kako bi pronašla sićušnu, bespomoćnu macu koja se skriva iza grma ruže. Mačkica je bila prljava i izgledala je jako uplašeno. Najra je čučnula do mačeta i tiho šaputala, ne boj se malo mače, neću ti nauditi. Dođi, imam mlijeka i ribe, sigurno si gladno. Pažljivo je pokupila mačića, zamotavši ga u svoj topli šal s točkicama. Unijela ga je unutra, u kuću, dala mu toplo mlijeko i nježno mu oprala krzno. Dok je mačić sjedio skupljen pored Najrine kućice za lutke, smislila je pjesmu koju će mu otpjevati. Htjela je da mačić zna da u njoj ima prijatelja. Pa je pjevala. Draga mačkice, izgubljena, ovo je mjesto gdje ljubav je skrivena. Sigurna i sretna, u našem malom gradu, nema više zloća da ti sreću kradu. Kroz šumu ćemo se igrati, pod sunčevom zrakom, zabavljat ćemo se, svaki dan, sa djedom i bakom. Pjesma je činila čuda. Mali mačić izgledao je mnogo sretnije, rp mu je veselo mahao i nježno je preo. Najra se smijuljila, mačić ju je škakljao svojim mekanim repićem. Najra je odlučila nazvati mačića Sunašce. Uskoro su Najra i Sunašce bili nerazdvojni. Igrali su se, drijemali i istraživali zajedno. Nekoć izgubljeni i usamljeni mačić sada je bio dio Najrinog malog, ali magičnog svijeta, ispunjenog ljubavlju. Najra je naučila da ako nađeš nekoga kejoj je izgubljen ili uplašen, ne odeš, nego ostaješ. Daješ mu ljubav, ljubaznost i možda ćeš na kraju steći najboljeg prijatelja kojeg možeš imati. Dakle, zapamtite, dragi mali slušatelji, svijet se može činiti velikim i zastrašujućim, ali ako ste hrabri i ljubazni, postaje mnogo manji, topliji i ispunjen prijateljskim predanjem. O draga mačkice izgubljena, s našim prijateljstvom, sreća je otkrivena. Kraj.